Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Draga braćo, zahvalni Gospodinu Bogu što možemo slaviti njegovu nebesku majku i to slaviti ovim vašim lijepim projektom, jednim, kako možemo nazvati, ne samo športskim, nego i pastoralnim, gdje evo hodočastite našoj nebeskoj majci u našu Komušinu Konđilo, biciklima od Slavonskog Broda Plehena pa do Konđila i opet nazad. Neka vam na tome putu nebeska majka bude zaštita, neka vam nebeska majka bude i inspiracija da svugdje gdje budete prolazili nosite ovu radost koju je ona živjela cijeloga života. Pomolit ćemo se molitvom koju nas je naučio njen sin, naš Gospodin Isus Krist. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Blagoslovi Gospodine Bože svemoguće sve sudionike prve međudržavne biciklijade Slavonski Brod, Plehan, Komušina. Neka oni putuju pod Tvojom zaštitom i gdje god budu prolazili neka pronose mir i dobro koje su Franjevci ovdje stoljećima na Plehanu, a i svugdje gdje god su boravili, živjeli, širili. Neka i ovi novi Franjevci na biciklima izvršavaju Tvoju volju, to te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Blagoslov Boga svemogućega u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Klanjamo Ti se, presveti Gospodine Isuse Kriste, ovdje i u svim crkvama Tvojim, koje su na cijelome svijetu, i blagoslivljamo Tebe, jer si svetim križem svojim svijet otkupio. Lijepo vam hvala na ovoj inicijativi za ovu biciklijadu i odlazak u nas. Ja moguće da ono tam vlašći, je? Ja mogu i ono tam vlašći. Ljubija? Jel ide?
to ko na nje.